Krastavac je jedna od omiljenih biljaka vrtlara i svježi ili kiseli krastavac dobrodošao je gost na svakom stolu. Ali ponekad napori utrošeni na njegovo uzgajanje postaju uzaludni, jer kao rezultat dobijemo gorak krastavac. Zasigurno vam se desilo kada ste jeli svjež krastavac da naletite na krastavac koji je gorak. To baš može biti nezgodno, jer samo jedan gorak krastavac može da pokvari cijelu salatu. Zato smo odlučili da ovdje podijelimo nekoliko savjeta kako da krastavac ne bude gorak, bilo da ih uzgajate ili kupujete za salatu. O samom uzgoju krastavaca imate mnogo video savjeta na našem kanalu, pa ukoliko već niste, pozivamo vas da zapratite naš kanal i kliknite na zvonce za obavijesti o svakom novom videu. S vama smo do sada podijelili sve savjete vezano za sadnju, uzgoj presadnica, prihranu, održavanje zdrave stabljike i naravno zaštite od bolesti. Pa ukoliko uzgajate sami svoje povrće, svakako pregledajte videe kako uzgojiti zdrave i plodonosne krastavce. A sada da se mi vratimo našoj današnjoj temi, a to je zašto je neki krastavac gorak. Uzroci gorčine su naime sljedeći: obilno ili neadekvatno zalijevanje biljaka, hladna voda prilikom zalijevanja, neadekvatna i nepravilna gnojidba, te vruće sunčano vrijeme. Naime, neki krastavci budu gorki zato što su prilikom rasta i sazrijevanja plodova vremenske prilike bile nepovoljne. Ako su visoke temperature sa sušnim periodima, kada nema dovoljno padavina ili se ne zalijeva dovoljno, tada krastavci mogu postati gorki. Isto tako, nepogodni mogu biti i hladni periodi sa mnogo padavina. Gorčina krastavca zapravo potiče iz alkaloida kukurbitacina. Postoje neke sorte, hibridi koji nemaju ovaj alkaloid, pa zbog toga nikada nisu gorki, ali domaće sorte krastavca za salatu, kao i kornišoni, ga sadrže. Ono što je vrlo bitno jeste redovito i ravnomjerno zalijevanje biljaka. Kada su visoke temperature, biljka je osjetljiva na bilo kakve nepravilne radnje, poput zasušivanja tla, pa nakon toga prekomjernog zalijevanja. Kod uzgoja krastavaca, prema iskustvu uzgajivača, uz krastavce treba posaditi suncokret. Naime, suncokret izvlači iz zemlje gorke materije i na taj način djeluje preventivno na krastavce, da ne postanu gorki. On i kukuruz su dobri susjedi za krastavce, te također pružaju određenu zasjenu lozama krastavca kako ne bi bile neprestano izložene suncu. Naravno, kao i sve biljke, preporučuje se da se krastavci ne zalijevaju hladnom vodom, već mlakom i ustajalom. Zalijevanje krastavaca potrebno je vršiti u ranim jutarnjim satima ili uveče, kada su niže temperature. Svakako je to bolje činiti ujutro jer se sa hlađenjem zraka hladi i gornji sloj zemlje, pa biljke ne dožive šok prilikom zalijevanja. Zato se preporučuje uvijek imati spremnu vodu kako bi i ona bila poprilično iste temperature. U starija vremena postojala su razna vjerovanja i pravila vezana za mnogo stvari, pa tako i za povrtlarstvo. Pa zato postoje i narodna vjerovanja koja se vežu za krastavce, da ih ne treba saditi srijedom i petkom kako ne bi bili gorki. Pa ukoliko ste skloni ovakvim vjerovanjima, ništa vas ne košta da prilikom sljedeće sadnje krastavca to i isprobate.
A ova biljka voli i vrhunsku prihranu, ali ne podnosi visoku koncentraciju elemenata. Važno je održavati ravnotežu. Naime, krastavac voli dušik u ranim fazama razvoja i bit će vrlo korisno kako bi stabljika bila što zdravija i bolje napredovala, ali višak dušika dovodi do pojave gorkih krastavaca, tako da u daljnjem razvoju on nije potreban nego samo nakon nicanja. Unošenje fosfora i kalija prihranu krastavca će učiniti potpunom, tako da su to elementi koji će utjecati na pravilan razvoj ploda za što je zadužen kalij. Fosfor je, kao i u samom razvoju korijena na početku, bitan i kasnije. Na taj način održavamo zdrav korijen te protok hranjivih tvari kroz samu biljku. Biljka sa zdravim korijenom bolje usvaja hranjiva. Kada su visoke temperature, folijarna prihrana je najbolje rješenje, jer biljka prestaje sa razvojem i usvajanjem hranjiva ako su temperature više od 35 stepeni. O NPK hranjivima i omjeru imate sve u prethodnim videima na našem kanalu, te također imate navedeno koje to biljke iz prirode služe kao zamjena za određeni element. Kako se ne bi previše ponavljali, ukoliko do sada niste vidjeli taj i slične videe, pišite u komentarima pa ćemo vam dati link za tu temu. Vrlo dobar način uzgoja je onaj uz mrežu, jer su krastavci tada otporniji na razne bolesti. Uklanjanje zaperaka je također preventiva kako ne bi imali gorke plodove. Naime, duge loze i zaperci uzrokuju gorčinu, jer biljka ne može u sve dijelove pravilno rasporediti protok hranjiva. Zaperke treba skraćivati, pa čak i zalamati vrhove, kako loze krastavca ne bi bile previše duge. Kako to pravilno raditi, također imate objašnjeno u jednom od prethodnih videa. Nebitno da li uzgajate krastavce sami ili ih kupujete u trgovini ili na pijaci, pitanje je šta raditi ako je krastavac već gorak. U slučaju da je krastavac već gorak, nema mjesta panici, jer postoji mogućnost da uklonite gorčinu. Ono što je potrebno jeste da osjećate krajeve krastavca, te da te dijelove trljate od glavni dio krastavca kako bi se počela stvarati pjena. Kao što vidite, ta pjena je bijele boje i prilikom trljanja dolazi do njenog stvaranja. Na taj način se u stvari izdvaja gorčina iz krastavca. Potrebno je da trljate par minuta, a onda operite krastavac. Ili jednostavno možete da uklonite tanki dio toga kraja. Tada bi gorčina trebala da se sapere i da krastavac postane jestiv. Drugi način da se izvuče gorčina iz krastavaca jeste da se isječe i drži u vodi nekoliko sati, te nakon toga on gubi svoju gorčinu. Ali postoji i dobra strana gorkih krastavaca, samo ako ih možete takve i jesti. Naime, gorki krastavac može ublažiti bol u glavi, trbuhu i leđima. Dobar je za želudac i tanko crijevo. Ima pozitivan učinak na srce i krvne žile, usporava diobu stanica raka te pojavu raznih tumora. Trebate ih jesti cijele, po mogućnosti bez soli i ulja te drugih začina. Nadam se da vam je ovaj video bio od pomoći i da ćete ovo ljeto uživati u salati od krastavaca bez gorčine. A ja ću se potruditi da u opisu videa navedem linkove svih video savjeta koji su vezani uz temu krastavaca kako bi vam bili lakše dostupni. I danas vam zahvaljujemo na pažnji, želimo vam ugodan i lijep dan. Pozdrav svima!